Dragi gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Art Klub. Večeras vas vodimo na izložbu Rimsko zlatno prstenje otvorenu u galeriji Amfiteatar. Potom odlazimo na manifestaciju Glazba i grad, koja se održava na Pulskom forumu, te najavljujemo jubilarno 10. izdanje moderne revije Anje Stehlik. Nakon toga idemo na koncert Parnog valjka u kave Romane Kremedulina, te najavljujemo posljednji koncert Piano Pula festivala na kojem nastupa Jan Niković. Ostanite s nama. Arheološki muzej Istre ugostio je izložbu Rimsko zlatno prstenje Zagrebačkog arheološkog muzeja, na kojoj je predstavljeno 65 primjeraka rimskog zlatnog prstenja, a koje čini dio zbirke rimskog srebrnog i zlatnog nakita iz fundusa Arheološkog muzeja u Zagrebu. Većina prstenja dospjela je u muzej otkupom ili kao dar s raznih antičkih lokaliteta. Najviše primjeraka potječe s područja nekadašnje rimske provincije Panonije, od kojih je gotovo polovica iz Siska. Izložba počinje s jednim reljefom uz koje se nalaze dva prstena, od kojih je jedan taj primjer vjenčanog prstenja sa motivom ili dvije ruke koje se rukuju, ili u stelu je prikazan jedan muškarac i žena koju se rukuju. Zatim različiti tipovi prstena pečatnjaka sa gemama i jako je zanimljiva skupina prstenova sa palminim grančicama, koji po tipu su vrlo slični jednom prstenu koji i vi ovdje imate u Arheološkom muzeju Istre i za koje je uz ovu izložbu napravljena replika takvog prstena. On ima prikaz ribe na sebi. Recimo, koliko je prstenje bilo značajno i u rimsko doba, a i općenito, evo, koliko je značajno ljudima već dugo? Pa bilo je naravno značajno, nosili su ga i muškarci i žene, posebno je ovo zlatno prstenje bilo regulirano čak u jedno vrijeme posebnim zakonom o nošenju zlatnog prstenja, označavalo je i statusni simbol osobe koja ga je nosila, religijski, neko magijsko značenje, religijsko, nosili su ga i muškarci i žene, poseban je i u posljednjoj prostoriji prsten ključ. Mi imamo u našoj zbirci dosta takvih prstenova iz Siska, antičke Siscije, koji su izrađeni od željeza ili bronce, a ovaj iz Novih Banovaca je jedan jedini u zbirci koji je zlatni. Arheološki muzej u Zagrebu baštini jednu relativno veliku kolekciju 30 prstenja koja je prikupljena ne samo u Zagrebu, nego i u različitim dijelovima Hrvatske, posebno u Sisku. Riječ je o poklonima koji su dolazili u muzej kroz dugi niz godina i smatramo da je to jedna atraktivna izložba koja će pogotovo u ovim prostorima Galerije Amfiteatar, kroz koje znamo da preko ljeta prođu desetine tisuća posjetitelja, na adekvatan način moći prezentirati i ovu bogatu baštinu otmjenih rimskih staleža svim posjetiteljima koji dođu u arenu. Na taj način baš je prava izložba jer priča i o antičkoj baštini, tako da evo, mislimo da je ovo dobro pogođeno mjesto za predstavljanje ovakve baštine. Unutar svega toga je prezentiran i manji dio i našeg fundusa sa zlatom, naravno ne sve što imamo, ali prezentirano je dio materijala koji je nađen na burlama. Isto tako, ono što je zanimljivo je da smo ponovo oživili priču o pulskom prstenu zlatnom koji je nađen kod SUP-a, kod današnjeg MUP-a, u istraživanju 80. godina sa prikazom riba. Taj predmet smo imali prije 15. godina isto kao suvenir, međutim iz razno raznih razloga se prestalo sa njihovim korištenjem kao suvenira, a sad je evo ponovo to revitalizirano, tako da nam je drago da je ova cijela priča koja će biti cijelo ljeto do 15.9. obogatila neki način i našu ponudu suvenira. Znači, uz ovu izložbu praktički neki, da kažemo, sudjeluje je i Arheološki muzej Istre sa tim prstenom, je li tako? Pa da, mi smo napravili taj prsten kao dodatak, kao jedan suvenir koji će ući u našu prodaju, kao pozlačeni prsten, jer zlato je danas izuzetno skupo, tako da teško da bi se našao i kupac neki za to. A kažem, to je predstavljen jedan drugi dio zlatni, jer da smo stavili jedan naš prsten na 30 zagrebačkih prstena, bi se istopi bio jedan prsten u masi, tako da smo u stvari prezentirali naušnice i ogrlicu koje su nađene na groblju u Burlama. Zbog čega ste se odlučili baš za taj prsten?
Pa taj prsten je izuzetno zanimljiv, imamo više zlatnog prstenja nama u fundusu, već je bio rađen prije 15 godina, prikazuje i ribu na sebi, što je simbol, može biti simbol kršćanstva, makar ja mislim da kod njega i u toj situaciji nije, tako da je zanimljiv i vizualno, je najatraktivniji od ovih koje imamo, druge koje imamo, imaju nekakve geme unutra, što je onda teže zaraditi repliku, ovo je bio onako spoj cost and benefit, najbolje, znači najljepši, a najlakše za napraviti. Suvenir je proizvela pulska zlatarna David, a moguće ga je kupiti u suvenirnici Arene. Za kraj je važno napomenuti da su autorice postava Nikolina Perok i Dora Kušan Špalj. Za grafičko oblikovanje zadužen je Srećko Škrinjarić, a izložba je financirana sredstvima Ministarstva kulture i medija i Grada Zagreba. U okviru ljetnog programa Sakuda, glazba i grad na Pulskom forumu predstavile su se članice Sakuda, Kud Uljanik i zbor Kuda Matko Brajša Rašan, koji su imali zajednički nastup. Publici su se najprije s istarskim tradicijskim programom, plesovima i svirkom predstavili članovi Kuda Uljanik. Kulturno-umjetničko društvo Uljanik osnovalo je brodogradilište Uljanike 1967. godine. Društvo broji 80 članova koji djeluju kroz 5 sekcija, 3 plesne grupe, sekciju svirača na istarskim tradicijskim instrumentima te tamburaški orkestar. Društvo na svom repertoaru uz koreografije tradicijskih plesova užega zavičaja ima i plesovi iz gotovo svih krajeva Hrvatske, pa su tako sinoć izveli i ličko kolo. Kud Uljanik dobitnik je brojnih priznanja i nagrada, od kojih ističemo one za izvornost prikaza plesa i običaja, vokalnu izvedbu te radi doprinos u kulturi. Kulturno-umjetničko društvo Matko Brajša Rašan neprekidno radi preko 70 godina, što govori o tradiciji i ljubavi koju članovi društva ulažu u vokalni glazbeni izraz. Nastupili su s repertoarom koji promiče istarsku ljestvicu i glazbu našeg podneblja, a vodi ih Antonela Mendiković-Đukić. Trudimo se napraviti šarolik repertoar koji je privlačan i mlađoj i starijoj populaciji. Nekad je to prihvatljivije u zboru, nekad nije, ali na kraju rezultati budu dobri i lijepi. Publika uglavnom reagira lijepo, vole, pozitivno reagiraju, vole čuti te skladbe. I one koji imaju većeg umjetničkog karaktera, one koji imaju manje, sve nekako lijepo prihvaćaju. Mješoviti zbor Kuda Matko Brajša Rašan trenutno broji 35 aktivnih članova, a na jesen računaju na nove snage. Nastupaju uglavnom po Istri. Imamo u 6. mjesecu jedno 3 nastupa za redom za nekoliko dana i evo, to nas malo drži. Pozivamo sve koji vole pjevati. Srednjih godina mogu i penzioneri. Od srednjih godina do penzionera se primamo. Ali mladi. I mlade, o, da pače. Imali zainteresirani mladi? Pa moramo ih malo animirati više, da probat ćemo sad. Za jesen je vrijeme da se malo pojačamo. Da. Sakud i njegove članice s više od 1000 aktivnih članova, 115 stalnih suradnika i 10 djelatnika cjelogodišnjim kontinuiranim radom potiču, razvijaju i promiču raznolike glazbeno-scenske oblike umjetničkog stvaralaštva. Bela mi da, sinu mlake, topim, kantjam, podjam, kantjam, opiva, viva, viva, viva.
Pred nama je 10. jubilarno izdanje revije Stehlik Fashion Show, na kojem će se moći vidjeti 50 ženskih, 15 muških i nekoliko dječjih modnih kreacija poznate modne dizajnerice Anje Stehlik. Za obilježavanje prvog desetljeća ove među Puljanima omiljene modne revije, Stehlik je za nedjelju 7. srpnja pripremila atraktivno iznenađenje. Vizualija će prikazati po prvi puta 3D mapping na vjenčanici, tako da je to onako jedna velika novost. Biće onako više kao show, kao jedna velika predstava, tako da će biti tu i glazbenika koji će pjevati, biti će i dosta tih izlaza, dosta modela. Znači, u biti ja to prikazujem kao jednu lijepu onako predstavu, kao neki show. Stehlik ističe kako je u novoj reviji kroz modni izričaj spojila prošlost, sadašnjost i budućnost. Tako da će biti tu modeli koji su se vrtili iz prošlih sezona, te rainbow haljine popularne, biti će znači sadašnji modeli, ti novi krojevi, novi materijali i budućnost ćemo prikazati, evo, na jedan novi način. Za Stehlik je poznato da voli eksperimentirati sa bojama, pa će tako biti i ovoga puta. Kod mene stvarno je pregruž boja, od tirkizno zelene do plave, crvene, roze, tako da onako svih nijansa. Evo, te rainbow haljine stvarno su bile popularne jer su onako imale dosta boja ovoga u samom dizajnu i kroju, i muško djela će biti isto u boji, tako da bit će onako jedna zanimljiva večer puna boja. Gosti će razveseliti poznato ime naše estrade i ambasador brenda Anje Stehlik. Riječ je o Damiru Keđi, koji će se naći i u ulozi manekena, a on nije jedina poznata osoba koja će nositi kreacije Anje Stehlik. Rade Radolović, znači naš glumac, nogometaš i NK Istre, ko nam je još tu, Teo Mikelić, naš borac, i to je to, još par imena, ali su onako manekeni više. Revija će sutra započeti u 21 sat ispred Slavoluka Sergijevaca, a potporu ovom događaju su kao i do sada pružili grad Pula i Pulska turistička zajednica. U Vinkuranskom kamenolomu svečano je otvoreno 5. izdanje Rocks and Stars festivala. Mnogobrojnu publiku zabavljala je grupa Parni Valjak, a zahvaljujući partnerima festivala, tvrtkama Bina Istra i Arena Hospitality Grupi, Općoj bolnici Pula doniran je potrebni uređaj u vrijednosti od 20.000 eura.
Prvi put i mislim gala je mjesto, ali realno dobar koncert publika čini i izvođač, ali ambijent stvara neku atmosferu, a ovo je vrlo jedinstven, ja ne znam da li postoji negdje još ovako nešto slično. Festival je u organizaciji Event Brika te u suorganizaciji općine Medulin, turističke zajednice općine Medulin i turističke zajednice Istarske županije, a i ove godine, zahvaljujući partnerima festivala, tvrtkama Bina Istrija, Rena Hospitality Grupi, bolnici Pula, doniran potreban uređaj u vrijednosti od 20.000 eura. Se uvijek bude usmjereno prema djeci i ove godine smo pitali našu pedijatriju pa su se odlučili za područje neonatologije, za baby term. Dakle, to je uređaj koji služi za u principu uvođenje, održavanje vitalnih funkcija, one najmanje nedonošati i male bebe sa malom porođenom težinom. Moram priznati da nekako je ovo sad već stvarno postala tradicija, da se nadam da će i trajati, kako pjesma Parnog Valjka kaže, pusti nek traje. Riječ je o festivalu koji iz godine u godinu opravdano potvrđuje svoj status događanja koji spaja turizam, kulturu i renomirane glazbenike. Uvelike ovakvi festivali doprinose razvoj lokalne sredine, jer od jednog zapuštenog kamenoloma napravili smo u Cave Romane jednu prepoznatljivu pozornicu diljem Europe. A to će vam kasnije direktor turističke zajednice reći o broju turista koji dolaze što na festivale, ali i u svom privatnom angažmanu dolaze ovdje posjetiti sam kamenolom. Općina u planu i u budućim projektima ima valorizaciju cijelog ovog područja u smislu brownfield investicije, kako bi se obnovila postojeća zgrada ruševna na ulazu i muzeji kamena prikazati mještanima, ali koji ne znaju, ali i gostima koji dolaze na područje općine Medulin, što se na ovom prostoru radilo, prezentirati stare fotografije, ali i replike određenih strojeva. Cave Romane su definitivno postali mjesto na koje je prestižno i koje imamo puno poziva od regionalnih glazbenika. Ljudi jednostavno, izvođači žele ovdje nastupati jer je njima također to jedan poseban experience, a mogu reći na polju elektroničke muzike Cave Romane su postale ove godine i svjetski brend. U Istri se po prvi puta ove godine održava festival klasične glazbe Piano Pula koji traje od travnja do srpnja, tijekom kojih su održana tri koncerta, a posljednji je predviđen za utorak 9. srpnja. Tim smo povodom razgovarali s Vesnom Ivanović-Ocvirk i Marijanom Đuzelom, voditeljima umjetničke organizacije Infinite Music koja organizira festival Piano Pula. Ja bi mogu reći da su svi zadovoljni. Prije svega voljela bih istaknuti da su naši izvođači, a to su sve redom u ova tri koncerta do sada, bili doista istaknuti evropski i svjetski umjetnici koji su svojim dolaskom u Pulu i Istru, jer jedan koncert nije bio u Pulin, već u Poreču, oni su bili ugodno iznenađeni od same organizacije, od kvalitete instrumenta koji su im bili dostupni za izvođenje, do gostoprimstva i vrlo srdačne publike. Ono što je dobro reći je da su naši izvođači, a to su gospoda redom Aleksandar Mađar, Oliver Kern i Filipo Gamba, da su oni, dvojica od njih su nastupili u dvorani Doma hrvatskih branitelja, kojeg smo zapravo pretvorili samim rasporedom. Klavir je bio na parketu i publika onako u jednom intimnom krugu. Pretvorili smo jednu malu evropsku dvoranicu, ono što zapravo i priliči takvoj jednoj zgradi i zapravo jednom kulturološkom miljeu u koji Pula smatramo da pripada. Tako da evo, otvorena je jedna nova mala scena i velim kvalitetom svega što su ovdje doživjeli, smatram da će proširiti tu ideju o ovom festivalu i sa svojim lijepim iskustvima zapravo biti jedna određena reklama i promicati Piano Pula festival u svojim državama odakle dolaze.
Festival ne bi mogao funkcionirati bez potpore s više strana. Sad ću početi od onog što inače radim s druge strane u najavama naših koncerata. Najprije bih spomenula anonimne donatore koji su evo svojom dobrotom, svojim shvaćanjem da je ovo potrebno našem gradu, ovo je potrebno našim sugrađanima i našim gostima, ovakav jedan festival, oni su doista evo isto doprinijeli. Krećemo od njih, zatim idemo prema velikim subjektima, to su evo prije svega Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, Turistička zajednica grada Pule i grada Poreča, zatim je tu Arena Hospitality Group i Valamar Riviera iz Poreča. Još je jedan donator bio, odnosno jedan sponzor, a to je Yamaha Europe, koji je za koncert u Poreču u Eufrazijani, gdje je nastupio gospodin Kern, oni su donijeli svoj jedan od zadnjih modela Yamaha CFX, koji je jedan izuzetno zanimljiv instrument i publika je znači mogla i čuti promociju tog novog instrumenta uz virtuozno i vrhunsko muziciranje pijanista. Evo, bilo je ovo prvo izdanje Piano Pula festivala, ili su planovi već za drugi? Vi ne možete nešto početi bez da imate jedan dugoročan cilj, a u ostalom tu je i ta odgovornost koju osjećamo. Kolega Marijan i ja smo oboje glazbenici i znamo što to znači kad se pruži prilika. Ovdje se radi o vrhunskim umjetnicima koji imaju priliku puno nastupati. Oni su zapravo jedva našli mjesta u svojem programu koji je počesto vrlo gust. Međutim, pruža se prilika, ono što sam vam već rekla, sugrađanima, cijeloj regiji, da se na ovom prostoru gdje je ovo nedostajalo, dakle, pruži prilika za tim novim formatom jednog pijanističkog festivala. To još nismo imali. I zato naša priča ne završava sada. Ciljevi nisu mali prizemni, nego ciljevi moraju biti za jedno veliko opće dobro, tako kako bi doprinijeli i razvoju mladih slušatelja, jer unatoč svemu neko kaže ja nisam poznavatelj glazbe, što ću tamo, to je greška. Mi svi volimo vrhunske stvari, ljudi često materijalno cijene vrhunskim pa onda si kupuju vrhunske stvari. Međutim, ovdje nemate kupovinu, ovdje imate jedan vrhunski umjetnički i duhovni doživljaj što ljudi svakako prepoznaju. Pa tako smatramo zbog te odgovornosti da ovo je samo prva godina i nastavlja se apsolutno dalje. Na završnom koncertu Piano Pula festivala u utorak 9. srpnja u 21 sat u Istarskom narodnom kazalištu u Puli nastupiti će mladi hrvatski pijanist Jan Niković. Riječ je o zaista sjajnom mladom umjetniku koji je osvajao mnogo nagrada što u Hrvatskoj tako i u inozemstvu, a nastupao je na više kontinenata i osvaja publiku diljem svijeta. Jan Niković pijanist je koji se trenutno priprema za veliko pijanističko natjecanje, ono u Licu, i ponosni smo kao hrvatski glazbenici što će nas predstavljati tamo, ali isto tako što ga imamo priliku čuti uskoro u Puli u Istarskom narodnom kazalištu. On će 9. srpnja u 21 sat izvesti dio programa koji će predstaviti u Licu, a to će biti djela Domenika Scarlattija, Claude Debussy-a, Ludwiga van Beethovena i Franza Lista. Svakako preporučam ovaj glazbeni doživljaj pulskoj publici, pogotovo ljudima koji se bave glazbom, koji znaju što znači čuti jednog pijanista te klase i koji inače možda i odlaze u druge gradove čuti takve koncerte. Također, evo, tu su i gosti našeg grada koji će zasigurno doći i veselimo se druženju i nakon koncerta u Istarskom narodnom kazalištu. Evo, koliko je značajno za pulsku publiku da ima ovakve događaje? Po mom mišljenju od iznimnog značaja je na neki način pokazati publici i razliku između određenih izvođača, pritom ne umanjujući vrijednost kulture koja
spada možda više u amaterski dio u odnosu na vrhunsku umjetnost. Svakako smatramo da se u Puli može, da se može naći mjesta za više događaja ove razine, a naravno da je bitno i za mlađe generacije imati priliku čuti u vlastitom gradu ovakve izvođače. Mladi umjetnik publiku je na svoj koncert pozvao preko društvenih mreža. Ja još nikad nisam bio u Puli i jako se veselim i posjetiti, ali i svirat novoj publici. I jedva čekam i nadam se da se vidimo u što većem broju 9.7.21. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjem izdanju Art kluba. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Srdačan pozdrav!